Don Quixote je spreman za novu avanturu u kojoj priroda postaje učionica, a naši konji učitelji. I najbolje od svega, i tvoje dijete se može uključiti u naše aktivnosti. Provodimo projekt Zelena misija. Kroz ovu školsku godinu 80 učenika iz osnovne škole Sesvetska Sopnica kreće na put održivosti i zajedništva. Naša misija je jednostavna, naučiti kako živjeti zdravo i u skladu s prirodom. Kroz 16 radionica učimo o ekologiji, ali i o sebi, kroz pokret, vježbe opuštanja i zdravu prehranu. Ono što nas čini posebnima je inkluzija. Naše su grupe mješovite jer vjerujemo da svako dijete, bez obzira na teškoću, zaslužuje priliku da uči, raste i bude prihvaćeno. Središte svake radionice je iskustveno učenje. Ovdje se ne sjedi u klupama, ovdje se uči kroz dodir, kroz osjet, izravan kontakt s našim terapijskim konjima. Na ovim radionicama će sudjelovati učenici iz partnerske škole, te naši redoviti jahači u terapijama pomoću konja. Ali i tvoje dijete može iskusiti uživanje u prirodi i jahanje. Provjerite na našem webu dostupne aktivnosti za posjetitelje. Uz radionice zajedno uređujemo i Eko kutak, prostor koji ostaje na našem imanju kao trajni podsjetnik na važnost očuvanja prirode. I ovo će također biti još jedan od razloga za posjetiti naše imanje ovog proljeća. Projekt Zelena misija sufinancira Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih. Pridružite nam se u stvaranju održive budućnosti.